Hoćete vi pitanje? Dakle, danas sam ovdje kako bi dao podršku našim splitskim Mostovcima. Neću, kao što čine svi političari kada dođu u neki grad, pozivati Splićanke i Splićane da glasuju za Most, nego ću ih pozvati da dobro pogledaju tko je što radio u gradskom vijeću grada Splita, tko je bila najkonstruktivnija i najaktivnija ekipa zastupnika po onom što sam ja čitao i što oni čak koji nisu skloni Mostu govore da je to upravo splitska ekipa Mosta koja je davala konkretne prijedloge i rješenja. Evo, pozivam Splićane da to pogledaju, da vide što je tko radio i da na temelju toga podrže one koji su bili najkvalitetniji. Ono što mogu iz osobnog iskustva, znam one koji stoje iza gradonačelnika Puljka i koji su skloni ovakvim potezima davanja ostavki ili sličnih poteza koji su onako dosta riskantni, i pitam se je li to bilo u interesu građana Splita. Kad znamo svi da će ponovno gradonačelnik Puljak morati s nekim surađivati ako želi većinu u gradskom vijeću, a isto tako znam jako dobro ove koji se nude kao nekakva alternativa, koji su sada izvukli Đogaša kao Zeca i Šešira, to je ekipa koja je devastirala i Splitsko-dalmatinsku županiju, dakle Kerum i HDZ, i to su oni kojima se nikako ne smije dati povjerenje. Evo, to su moje poruke, vidite što Most radi na nacionalnom nivou, to će raditi i splitska ekipa ovdje. I u kontekstu ovog referenduma koji je srušen, Most za protukandidate ima kandidata HDZ-a koji je također bio oštromjeraš, i Puljka koji je također zazivao, znači, stroge epidemiološke mjere za koje se sada pokazalo, a to smo mi cijelo vrijeme tvrdili, da su bile pretjerane i nepotrebne. Ostalom, građani su to i referendumom iskazali, ali je HDZ iskoristio Ustavni sud da sruši taj referendum.